I prije samoga početka u 13 sati mnoštvo ljudi se slijevalo u vanjske i unutarnje prostore s parka. Privukao ih je izravni doživljaj najnovijih tehnologija. Mogli ste naučiti kako će se u budućnosti upravljati pametnim kućama, kako ćemo unaprijediti obrazovanje i naravno što ćemo voziti. Mi smo htjeli približiti tehnologiju našim sugrađanima, cijeloj regiji, tako da smo organizirali jedan događaj koji nije bio zabilježen na ovim prostorima. Doveli smo svu silu tehnologije, podijelili smo više kategorija. Kao što možete vidjeti ovdje za mene imamo električna vozila, jako popularna. Tu je Rimac koji je jako popularan u svijetu trkaćih automobila. Tu su i 4 Tesle, omogućimo i na testne vožnje za sve zainteresirane. Pored toga imamo i druga električna vozila, imamo uređaje za virtualnu stvarnost, za automatizaciju kuća i naravno bespilotne letjelice bez kojih nigdje ne idemo. Mrežna uvezanost, nove tehnologije i njihov računalni razvoj prilika su i za BiH gospodarstvo da se na vrijeme priključi trendovima. Ja mislim da ima dovoljno i znanja i tehnologije u našoj državi. Ono što se trenutno događa da nemamo nekog proizvođača koji bi zaokružio cijeli proces. Imamo fragmente, određene dijelove gdje ljudi pokušavaju, rade neke određene dijelove. Hrvatska tvrtka Rimac je izložila svoj popularni Concept One. Američki Tesla je izložio svoje automobile koji se već nekoliko godina voze svjetskim cestama, a virtualna stvarnost ne služi samo za zabavu. Tehnologija definitivno ima budućnost, igre su probile led, znači one su pokazane na koji način se može koristiti, ali to nije samo za igre, znači kao što sam spomenuo, tu je turizam, tu je obrazovanje, tu je sve ono što se može raditi i na klasičnim računalima moće biti u virtualnoj stvarnosti, samo u jednom puno boljem i realističnijem svijetu. Gadget Show se pokazao kao pun pogodak, te Spark planira još ovakvih događaja koji će tvrtkama omogućiti prezentaciju njihovih proizvoda i dostignuća.